Aleksandar ima 23 godine, a njegov brat Daniel 19. Boluju od progresivne mišićne distrofije. Za razliku od svojih vršnjaka, osuđeni su na život između četiri zida. Dijagnoza im je od 2000. godine, znači kad je Aleksandar imao nepunih 8 godina. Boluju od mišićne distrofije progresivne, dišen tipa. Ne hodaju od svoje 12. godine. Velika posvećenost roditelja omogućava im da umjesto u bolnici dane provode u roditeljskom domu. Umjesto na poslu, roditelji 24 sata bdiju nad svojim sinovima. Nismo u mogućnosti nikako. U ovoj situaciji ovako kako jeste nismo u mogućnosti raditi. Nažalost. Osim tuđe njege i pomoći, koja po djetetu iznosi 160 maraka, Vujnović nemaju nikakvih drugih primanja. Da bi se olakšao položaj ove porodice, pomogao im je i predsjednik Republike. Pomogao nam je predsjednik Republike, odnosno kabinet predsjednika, sa uplatom za Aleksandra i za Daniela po 5000 konvertibilnih maraka, ukupno 10000 maraka, što nam je velika pomoć. Vujnovići kažu da im znači svaka pomoć, jer kako nemaju zaposlenje, zavise od pomoći dobrih ljudi. A pomoć kabineta predsjednika Republike ističu, uvjerila ih je da nisu sami, da će svoje životne nedaće uz pomoć drugih lakše prebroditi.